Proljeće je u Slavonsko-brodskome domu za starije i nemoćne počelo svečanim otvorenjem tradicionalne izložbe slika književno-likovnog društva Berislavić. Ovo nam je 26. izložba u ovom prostoru koja se uvijek održava kao prvi dan proljeća i sa ovim počinju naše javne aktivnosti u gradu. Ovdje izlaže oko 30 slikara, izloženo je oko 50 slika. Među njima ste vi? Naravno. Moja slika se zove Doručak na Savi. Zidove doma umirovljenika tako krase prekrasni proljetni motivi, pejzaži, cvijeće i sve ono što predstavlja za mnoge najljepše godišnje doba. Proljetni motiv, akril na platnu, pod nazivom Mirisi proljeća. Slika je svježa, jučer je nisam mogla donijeti jer se još nije bila osušila. Znači, upravo naslika na zemlju. Da, svježe je ono posljednje. A ovu prvu sam stigla na vrijeme napraviti. Zapravo sam posvetila je Ljubici Jakobović koja je nedavno umrla. Ptica u letu. Portreti, pejzaži na moj način. Sve je na moj način. I pejzaži, i portreti, i da ne kažem svemir. I svemir je pejzaž. Ovo je isto jedan vid proljeća, ali to kao vjenčani par, mladi, vjenčani par. To je poruka. Eto. Ulje na platnu, akril, akvarel, dekupaž, suhi pastel. Tehnike su kojima su slikari Berislavića osvježili ambijent štićenicima Brodskoga doma umirovljenika. Jako lijepe su slike, naime već preko 20 godina književno likovno društvo Berislavići pripremaju proljetnu rapsodiju ovdje u domu za starije i nemoćne osobe. Ujedno dođu i svi vanjski suradnici i njihovi članovi uz recitacije i naravno uz pratnju Zorana Tomca koji popravi ugođaj totalno ovog svega. I oduševljena sam i svaku godinu najviše se radujem proljetnom cvijeću jer je izložba na dan proljeća. I tako sam i prigodom tom napisala jednu pjesmu jer se to svaku godinu događa u našem dvorcu ovdje, u ovom domu u kojem sam ja, a ja sam ga nazvala Dvorac. Slike gledam, inače mi slike interesiraju mnogo. Tako, a kako vam se sviđa ova večeras izložba? Odlična. Odlična, više nego odlična. A razgledati ju može svatko do četvrtka 28. ožujka. Prohujala su ljeta, mladi više nismo, u dvorcu nas veseli i posjeti pismo.